da li je propisno obučenoj ženi dopušteno voziti auto, jer njen muž radi cijeli dan i ne stiže obaviti sve sam. Ovdje mislim na prijeku potrebu, odlazak na ženske aktivnosti, predavanja, odvoženje djece do škole, obdaništa i sl. Nema smetnje u tome da žena, ako je propisno obučena, vozi auto u prijekoj potrebi. Za vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i ashabike su jahale deve. Nema sumnje da je auto bolji zastor za ženu od jahanja na devi gdje je izložena pogledima. Nije ispravno zabraniti ono što je u osnovi dozvoljeno, osim ako postoji validan šerijatski dokaz. A Allah najbolje zna.